Dječak jede meso i krumpiriće. Djevojčica gleda crtić na televiziji. Dječaci igraju nogomet na igralištu. Dječak spava u krevetu. Dječak čita knjigu. Dječak sluša ptičicu. Dječak gleda zrakoplov. Dječak putuje na more. Dječak plače. Djevojčica piše zadaću. Djevojčica pleše balet. Dječak skače preko trave. Djevojčica pliva u moru. Djevojčica čisti krpom. Mladić vozi auto. Dječak kuha fini ručak. Dječak reže papir. Dječak broji kuglice. Djeca se penju na planinu. Mladić kopa rupu. Dječak se rano probudio. Djevojčica jaše konja. Dječak pere zube četkicom i pastom. Dječak pije vodu. Dječak pere suđe spužvom. Dječak baca loptu. Djevojčica grli majku. Dječak miriše cvijeće.